koliko je meni poznato, do sada se saniralo poljoprivredno zemljište, a što se tiče šuma, ovisno, saniraju se šume, ali ovisno o tome je li riječ o državnim ili privatnim šumama. Ja mislim da je negdje ukupno oko 3300 hektara zemljišta izgorilo na ovom području, nažalost, to su ogromne štete. Od toga je približno 100 hektara maslinika, vinograda i još neki drugi poljoprivrednih površina. Pretpostavljam da je skoro sve ostalo šumsko područje, tako da se ti podaci poklapaju. Međutim, meni nije poznato da se do sada na šumskom području saniralo nešto osim šuma. Svakako, kako smo mi vlada koja sagledava sve i koja unosi određene promjene, sada da ćemo i te zahtjeve. To je sve što mogu u ovom trenutku reći, pri čemu ja sad ne znam je li riječ o državnom lovištu, je li riječ o zajedničkom lovištu, potrebno je proučiti te podatke. A drugo, što se tiče šteta, naši su savjetnici, kojima ja ovom prilikom zahvaljujem na radu, bili prvi dan na terenu, oni su obašli poljoprivredna gospodarstva. Podaci govore da je oštećeno 137 poljoprivrednih gospodarstava na nekih 413 takvih parcela, ukupno 95 hektara. Mi smo njima pružili prve osnovne informacije o mjerama pomoći. Jasno je da će im trebati dodatna pomoć, svakako i za obnovu svih tih površina, naših maslinika, vinograda, drugih površina, ali i za neke druge mjere koje ćemo u suradnji sa lokalnom i područnom zajednicom uspostaviti po uzoru na suradnju s drugim županijama koje su ove i prošle godine pogađale nevolje, nepogode, katastrofe. Što se tiče obnove investicija, znači tu se isplaćuje 100% prihvatljivih troškova. Znači, ako netko ima 300 maslina koje su izgorjele, dobit će 300 novih maslina i sredstva uključuju pripremu terena i sve ostalo što je potrebno da bi taj maslinik bio nakon nekog vremena u punoj funkciji. Znači, treba pričekati procjene šteta. Kad govorimo o ovim drugim potporama koje se odnose na gubitke prihoda, i tu nemamo procjene šteta, no mogu reći da smo mi slijedom iskustva u Požeško-slavonskoj županiji za one koji nisu bili osigurani, evo danas nisu spomenuli osiguranje, a i taj natječaj otvoren i povećala su sredstva na 200 milijuna kuna, da su naša sredstva bila otprilike dovoljna za između 40 i 50% procijenjenih gubitaka prihoda.